Servus Holy Spirit, grada. Grab bez brata. Ja bez kiluczka. Kada pričam ti,
jedno sve što znaš o meni. A ponekad riječ nosi, ona već nosi u sebi zvuk, kako bi rekao. Ponekad se stvara melodija koja traži da bude i izgovorena, dakle riječ ili samo nazva. Pa ne znam kako zapam, ja sjedem ujutro, ona dobija nervni napadaj i u 5 minuta napišem novu pjesmu. Pisao prekrišao čivljenika i ona se zove Strahote i Jatovane, koje teško podnosi, a druga se zove Kuro i Medeni zalazak sunca. Eto, te dvije će biti ove, evo, to prvi put izgovaram, molim te, nemojte zamiriti. A imaš li koje voliš, ne znam, na primjer? Moje se, to je njom ja pisao. Moje si ukazom obrazom komiteta, kao i odlukom partije. Moje si uredbom mjesne zajednice, kao i uredbom uličnog odbora. Zavolio sam te kad su vam se za petama vrstvale osna i kutna. Moje si zbog svojih velikih usta, kao i tvojih velikih sisa, koje su me zgrijale mučnih godina nacionalnih prevjerenja. Moja se uz podršku međunarodnih snaga, srce moje malo sa zelenim očima, koje su dvije neobrane masne, konačno moja se rješenjem zastupničkog doma.